Evo, pratili ste me danas. Bio sam u Siraču, u onoj tvornici u kojoj rade osobe s invaliditetom u vlasništvu županije. Otišao sam tamo jer sam tamo u kampanji smo nabavljali sav promocijski materijal koji se mogu nabaviti tamo. Tako da sam sad vidio koliko je to moćna tvornica i kako je dignuta na jednu vrlo visoku razinu. Dakle, stvarno izgleda, neću reći kao da nije u Hrvatskoj, jer to niti mislim, niti smijem reći, ali nisam očekivao nešto tako dobro. Neočekivano velika za tako malo kraj čovjeka, sve ste to vidi. Da, ali znate koliko morate angažirati i vremena i truda i kapitala da biste tamo imali 2 milijuna eura prometa. 5 km od Daruvara u pravcu Pakraca, jači klubovi na Jadranu toliki promet imaju na prodaji pića i glazbe. Ne, dakle, nije to lako. To je županijska ustanova. I evo, ovo ovdje što je najveća građevina u širem prostoru. Zahvaljujući županu, moram to reći, jer sam, dakle, u Hrvatskoj su nakon 90. izgrađene 3 bolnice. Zabok, Istra, i to sa debelim zakašnjenjem, dakle, ja sam tada bio premijer. Taj projekt je bio zatvoren, država je tu stala sa nekoliko stotina miliona kuna, to je gotovo, odnosno gotovo je u toj prvoj, ne znam, već u drugoj fazi. I ovo ovdje, iza čega u stvari stoji samo županija. Molim? Sisak ima onaj dio isto. Ok, dijelova ima raznih. Dakle, govorim baš ono, mislim, onda i ovo možemo tretirati kao nešto što je dograđeno, ali je dograđeno 80%. Dakle, ova bolnica je bila u otužnom stanju i bilo je pitanje da li zatvoriti ili nastaviti raditi. Vlada je tu nešto obećala, pa se nadam da će se držati riječi. Mislim, u moje vrijeme to nismo radili na majke mi, nego na potpis. Dakle, država je, po mom sudu, bila Istri dužna tu bolnicu. S obzirom koliko je Istra uplaćivala i davala u državni proračun, davala je dosta. Pa tako isto očekujem da će se ovdje država na kraju, kada se sve zatvori, ja vidim da ide sve u rokovima, uključiti i dati tih 200 miliona kuna. Jedan od projekata u kojem nije probijen proračun. Evo. Može neko pitanje van teme? Može. Vezano, očekujete sutra objavu za odabir? Od koga ćemo kupiti avion, borbeni avion? Pa da, očekujem. Mislim, očito je tempirano za dan oružanih snaga i pred drugi izborni krug. Moglo je biti prije 3 mjeseca, ali dobro, ok, sad je. Ovo što se spekuliralo oko toga ko je na kraju odobran, kako gledate na to, s obzirom da se ime već vrti neko? Pa bih rekao sam, Messerschmitt 119 i Henkeli ne idu, dakle, imate tu ovo što se nudi, američka, francuska opcija u principu, NATO, pa će nešto od toga biti, ne? Koliko je to geopolitički važno, Francuska, Amerika, koliko tu prioriteti igraju? Nije neka razlika. Mislim, to je sve vrhunska roba, to je kvalitetna roba, nije jeftina. E sad, postoje neke nijanse koje se razlikuju i vlada će donijeti koju god odluku od te dvije očito donesu. Meni je to ok. Kako će se sada raspasti ova situacija oko gospođe Đurđević ako Sabor nju odbije? Imate li vi onda nekog drugog kandidata već u vidu? Nemam, ne. Moramo vidjeti sad kako će. Jučer su probali nešto smuljati, pa nikoga ne pozivati, pa sada pozivati. Ima tu sad cijeli niz detalje i detaljčića koji nisu uopće razrađeni tim skandalozno lošim zakonom, čija jedina namjera je u stvari bilo ograničavanje predsjedničkih ovlasti kao da su nekakve, nisu velike. Dakle, ni ovdje nisu tolike, to je samo predlaganje. Pa ćemo sad vidjeti kako će izgledati saslušanje svih kandidata, jer to nisu kandidati, to su ljudi koji su se javili na javni poziv, to nije ni natječaj. Pa ćemo onda vidjeti kako to ide sa dostavom materijala, kome ured predsjednika šta mora slati. To ništa nije rješeno tim groznim zakonom koji je naravno naš Ustavni sud proglasio perfektnim. Ne? Gospođa Đurđević je jučer rekao da nakon kampanje i nakon druga natječaja, ako Sabor ne potvrdi, da se ona više neće kandidirati. Kako vi to komentirate? Brine li vas to? Prije rasprave u Saboru, a ta će biti prava, i tu će se vidjeti ko je ko, prije rasprave u Saboru i zaključenja te rasprave, ništa, neću komentirati. Niti je moram više predstavljati. Ona je ovih mjeseci nešto dana iskoristila da se predstavi u pravom svjetlu, a to je blistavo svjetlo. Da se vratimo na dan. A svi huškači, dakle i lažovi, koji su po raznim osnovama pokušavali diskreditirati i u stvari preplašiti gospođu Đurđević, su pokazali ko su i šta su. S obzirom na ovaj konflikt koji traje već neko vrijeme, koji konflikt? Konflikt oko izbora.
predsjednika Vrhovnog suda? Nije to konflikt oko izbora, to je naprosto konflikt oko nečije ambicije da kontrolira apsolutno sve i moje obaveze, dužnosti i poziva da to ne dopustim i da budem kakav takav jamac objektivnosti, kakav takav. Htio sam vas pitati, jeste li spremni na neki kompromis zapravo sa premijerom i sa vladom oko izbora? Uvijek od početka sam spreman, ali bojim se da ne razgovaram u istim jezikom. Ja sam za pravdu, za strogost, za poštivanje vladavine prava. Ovo što HDZ i Plenković rade je sve suprotno. Da se vratimo u Bjelovar. Pa, je li ovaj dolazak ovdje potpora župana Bajsu u drugom krugu izbora? Ovo je potpora ljudima koji rade ozbiljno, predano svoj posao i koji mogu pokazati rezultate. I to ne samo ciglu i željezo i čelik, nego i financijske rezultate. Dakle, objektivno ovo financija, ovo županija može financirati sama. Ali ovo baš nije tako bogata županija. Pa ako smo bogatim županijama, a trebali smo, pomagali, onda ćemo pomoći ovima. Kažem, kad sam bio premijer, to nije bilo na majke. To je bio ugovor za koji je vlada jamčila od početka. Ali onda je bilo 160 miliona, sad je 270, ne? Molim? Vi kad ste potpisivali, bilo je 160 miliona, a sad je 272. U Istri? Ne, ovdje. Ja nisam tu ništa potpisivao. Ne, Varga i Lalovac kad su potpisali ugovor. Vaša vlada. Za što? Za bolnicu. Ugovor za bolnicu, moja vlada. Da. Dakle, ja ne znam, se je sklapao ugovor u vrijeme moje vlade. Vlada je raspisala na tečaj. Da. Okay. Dakle, bilo je koliko? 160 miliona, a sad je 272. HDZ-o, o tome vam i govorim. Okay, dakle, nesporazumno. Dakle, poništili su natječaj, očito su htjeli zatući projekt. I da, inače ovo je, ja sam iznenađen koliko je ovo razuman iznos. 200 miliona kuna. A to je dovoljno za dva zahoda na Maksimirskom stadionu. Kako se u Hrvatskoj financiraju projekti. Međutim, ja se ne smatram, dakle, autorom ove bolnice, bez obzira što je u moje vrijeme bio raspisan natječaj, ali kao da nije. Dakle, nama je završavao mandat. Ja govorim o onome što sam napravio. Za ovo nemam nijakog zasluga. Ali našao se neko koji je to htio potopit i na kraju opet države nema nigdje. Dakle, gdje je država da garantira crno na bijelo da će ovo biti plaćeno iz proračuna? Ne sve, jer su se potrudili i skupi dio novca iz europskih fondova. Dakle, za sad je država dala 5 miliona kuna. To je cijena blindiranog Mercedesa kojima su se znali voziti predsjednici HDZ-a. Kada smo kod kampanje... BMW-a, pardon. Kada smo kod kampanje, Tomislav Tomašević danas je viđen sa policijskom pratnjom. MUP nije dao veliki odgovor da li je on pod nekim sigurnosnim mjerama ili nije, ali postoje indicije da ga možda čuvaju. Je li vama normalno da u Hrvatskoj se mora čuvati kandidat za gradonačelnika Zagreba, odnosno možemo li čuti vaš komentar ako je on uistinu dobivao prijetnje i sad je pod sigurnosnom zaštitom? Pa ja bih se kladio da je dobio prijetnje, s obzirom kakvim je huškačkim i rušiteljskim pravcem krenula kampanja u drugom krugu. Govorio sam nešto o tome prije nekoliko dana, znao sam šta će se dogoditi. Dakle, kad ljude prokazujete da su izdajnici, da nisu domoljubi i to im na nos nabijaju ljudi kao Škoro koji je tamburao na dočeku štafete 87. godine. Ko je normalan išao na dočeku štafete 87. godine? Ja se s takvima nisam družio. Nisu mi bili u fokusu društva, nisam imao ništa protiv njih. Taj čovjek sad priča o domoljublju. Zbrisao je iz Osijeka 89. 90. godine. I tamo se potucao po raznim klubovima i sad govori u Pittsburghu. I sad govori o tome ko je Hrvat, ko nije dobar Hrvat. Tomašević, Vajdan, on je izdajnik, on radi za Soroša. I kad tako huškate, normalno je da se neka glava usije. Ja moram priznati da to nisam očekivao. Ja sam prošao kroz puno kompliciranije stvari. Dobio sam i niz prijetnji, ali na kraju većina njih je, kako da kažem, operetna. Ali može biti i stvarno. Dakle, ovo je prvi puta da kandidat za gradonačelnika grada Zagreba i budući gradonačelnik nakon prvog kruga dobija policijsku zaštitu. Nuđena je meni nakon prvog kruga po zakonu. Dakle, onome ko pobjedi u prvom krugu, odnosno onome tko uđe, onima koji uđu u drugi krug izbora za predsjednika Republike, ukoliko nisu do tada bili predsjednik Republike, je ponuđena zakonska mogućnost zaštite. Tako je bila ponuđena i meni. Ja sam je odbio, jer iskreno govoreći, klima je bila manje bolesna nego danas. Bilo je svađe, bilo je natezanje, ali znate, to je Kolinda Grabar-Kitarović, dakle i ja. To može biti ovako ili onako, ali tu nije bilo ovakvih odvratnih stvari, kakve slušam zadnjih dana, iz paviljona na Zrinjevcu. Gdje je baš to našo? Ajde nek ide preko pruge. Još jedno pitanje. Tamo gdje sam ja odrasao, tamo je teže.
čovjek došao paradirati na sred Zrinjevca. Vezano ili ne toliko vezano uz kampanju, najavljene su popuštanje mjera, ovaj puta iznimno prije 1. odnosno 15. u mjesecu, prije roka gdje stara odluka ističe. Može li se to povezati da se možda dodvoravaju izborima, da je to uoči lokalnih izbora, idu popustiti mjere prije nedjelje? Bože, saču. Jeste zadovoljni sa razinom popuštanja? Dosta ste govorili o tome, o maskama, o popuštanju mjera. Jeste zadovoljni sa ovom razinom s kojim je stožer sad išao? Pa kad ne bi bilo ovog prtljenja, dakle onog sitno kaluđarskog prtljenja, da svaki put se transakcijski kalkulira gdje ću šta dobiti, koliko ću šta maznut, koji glasi, ja ne bi imao i nisam imao prigovora na mjere kao takve, jer sam svjestan da one moraju postojati. Isto kao što sam rekao prije pola godine, a i nakon toga, a čak i sigurno prije pola godine, da onog trena kada cjepiva bude više nego zainteresiranih, a taj trenutak je već tu, evo, prikrada nam se dok razgovaramo, da mjere kao takve više nemaju smisla, da treba pratiti one koji su cijepljeni, da vidimo imali slučajeva razboljevanja, praktički ih nema, u Americi ih je bilo 10.000 na 300 miliona, na 150 miliona ljudi. Dakle, praktički to je sjajna zaštita. I voditi računa o tome da se jedan broj ljudi nije cijepio i da se neće cijepiti, da se jedan jako mali broj ljudi ne smije cijepiti, to je jako mali broj ljudi, moramo vidjeti kako da ih zaštitimo, jer taj virus neće nestati, a posebno neće nestati ako se ljudi koji su zdravi i u dobi za cijepljenje, a sad su to već svi stariji od 12 godina, ne budu cijepili. Dakle, taj virus naprosto neće moći ništa vama ili meni koji smo se cijepili dva puta, ali će moći onima koji se nisu cijepili. I tako virusu ostaje otvoreno igralište da može stalno se napucavati, umjesto da se to igralište zatvori, virus je i dalje u nekakvoj razigranosti. I sve ove COVID putovnice, takozvane, što u biti nisu putovnice, su zbog toga što se, mislim, nažalost zbog ljudi koji se nisu cijepili. Nema načina da ih se na to natjera. Ja sam pokušao apelirati i opet ću, ali nema načina. I kod mene rade ljudi u uredu koji se nisu cijepili i neće se cijepiti. I šta sad? Ništa. Ali ako sutra, dakle, oni budu pod udarom tih mjera i tih svih zahtjeva i takozvanih putovnica, onda moraju znati da je to zbog toga. Ali će biti i oni koji su se cijepili, dakle oni će morati pokazivati nekakve bar kodove. Tako da, eto. Samo da vas pitam, već se o tome govorite, recimo u kontekstu odluke Izraela koji je imao strahovito oštre rigorozne mjere kroz cijelu pandemiju, on je nedavno prije nekoliko dana ukinuo putovnice kao model, kao ideju, čak u smislu diskriminacije koja naravno ima visoku protivnost. Pa nisu to putovnice, to su nekakve ficleke, dakle, a to znači da se, da onda nema ni Schengena više, dakle, nisam shvatio da će Schengen to ukinuti. Međutim, da, ja bih ukinuo sve. S obzirom da su svi doktori, ne? Sad smo svi medicinari, ja samo što se nisam zaposlio ovdje. Ja ne vidim više puno smisla u tome da se... To su odluke liderstva. Svaka odluka je politička odluka o tome da se županija zaduži i godišnje vraća 12 miliona kuna ukoliko je vlada ne pomogne, a trebala bi, i to je politička odluka. Ali ovo su odluke koje imaju učinak erga omnes prema svima. Ne. E sad, ljudi koji su se cijepili, su se cijepili, oni su zaštićeni. Hoće li morati dobijati svakih ne znam koliko mjeseci ili jednom godišnje još jedan booster da im se pojača imunitet, odnosno otpornost, to ovisi o tome koliko će ljudi ostati necijepljeno. Ukoliko taj broj bude velik, morat ćete dobijati booster. Ukoliko bude jako mali, virus se vjerojatno nadrapao. Ne? I zato je po meni odluka da se to sve skupa relaksira uz neka ograničenja u nekim zatvorenim prostorima, možda u trgovinama još neko vrijeme, čisto predostrožnosti radi, to je politička odluka. I vidimo šta se dogodilo u Japanu. Dakle, zemlja organizira olimpijske igre, 80% građana je protiv olimpijade, zato što je očito vlast katastrofalno podbacila na organizaciji. Dakle, Rusija je imala cjepivo u roku od pol sata. Ne mogu vjerovati da ga Japan nije znao razviti, očito nije. I nisu se potrudili osigurati cjepivo. I sad je ta olimpijada biti besmislena, jer 80% građana Japana na to gleda neprijateljski. Predlažem da daju Bosni i Hercegovini. Biće od srca, s ograničenjima i proći će. Ozbiljno to mislim. Jer ono nema smisla, dakle, ja ne vidim razloga da idemo u Japan. Pozvao sam tamo da dođem na otvaranje igara, ko šta, zašto? Hoćete li ići? Pa očito neću, to nema smisla. Ne vidim naprosto, ne vidim u ovom trenutku, dakle, osnove da idem na olimpijadu koju cijela zemlja ne želi.
Možemo li se vratiti samo na temu uoči obilježavanja Dana oružanih snaga? Čuli smo premijera prije jedno tjedan, dva, čini mi se, kada je rekao da je on apsolvirao temu da se vas dvojica ne možete pojavljivati zajedno nigdje. Može li hrvatska javnost očekivati da ćete na neki način, u nekom trenutku, Dan oružanih snaga provesti zajedno? Jeste li dobili možda njegov odgovor da li dolazi, ne dolazi? Gdje? Kod vas na obilježavanju. Na prijem? To ne. To mislim, čovjek je... To ne očekujem da dođe, jer ja sam isto rijetko ili nikad odlazio. Ali ovo obilježavanje na grobljima i na mjestima komemoracije smo isto apsolvirali. Čovjek je rekao da neće. I mislim da to pitanje stvarno ne možete više postavljati meni, a stalno to radite. Kad ćemo? Ne znam kad ćemo. Nismo mi mama i tata. Ja sam tata. Ko je onda mama? Ovo je bilo jedan mama. Kaj je? Roditelj jedan i roditelj dva, bolje tako. Da. Da, izvodite. Kažete, vaša vlada nije radila na majke. U 2015. godine ministar Lalovac je ovdje rekao da građani neće dati nijednu kunu za ovu bolnicu, da će to ići iz fonda i taj porez. Da. Evo, vidimo da moramo ipak vratiti 200 milijuna. Prvo, ne vidimo, ali neće biti dobro ako budete morali. Drugo, Lalovac je prestao biti ministar u roku od nekoliko mjeseci. I treće, s obzirom da je moja vlada nešto stvarno realizirala, to nešto veće od ovoga, mislim da je imala i moralno pravo da je Lalovac kao ministar tako nešto najaviti. I samo gledajte kako se radilo u Istri. E tako bi se radilo ovdje, ali nisam dobio još jedan mandat. Bili smo blizu, ali nisam uspio. Prema tome, nakon toga, kao što bi rekao Plenković, ne snosim odgovornost, nisam bio tu. Dakle, rođen sam kasnije, ja sam sretno dijete. Razumijete? Dakle, 2015. je 2015. Ali s obzirom na našu povijest, na anamnezu djelovanja mog tima, znate kako smo radili u, na primjer, u Puli, ta bolnica je veći projekt od ovoga, rađeno je kako očekujem da se radi i ovdje. A zašto je to praktički minirano i zašto je županija sama morala ići u taj projekt, ja to ne možete mene pitati. Stvarno ne možete, mislim. Ja sam vam ponudio odgovor. Ali za to nije kriv Lalovac, koji nije ministar od kraja siječnja 2016. Još ali u Istri su građevinski radovi jeftiniji nego što su planirani, a ovdje su više od gotovo 100 milijuna skuplje. To me ne možete pitati, to ne znam, ali koliko, 200 milijuna kuna je? 272. Gledajte, ja kažem, to su dva malo bolje opremljena WC-a maksimum. Mislim, poludit ćemo s tim cijenama, ali kad mi neko kaže da stadion košta, 100 milijuna eura... To samo u Hrvatskoj. Dobro, ali onda ovo je u okviru 30 i nešto milijuna eura. Ja ne mislim da ovo može biti jeftinije. Da mi neko rekao 50 milijuna eura, pitao bi. Ako se ne probiju troškovi, meni se to čini normalno. Nije mi normalno da neko u Zagrebu govori o stadionu od 150 milijuna eura, čak i 200, a košta 50. I to da ga ono ptičijim mlijekom nahraniš. To je to. Ok, hvala. Ja bih zahvalio predsjedniku Republike Hrvatske, gospodinu Zoranu Milanoviću, na dolasku u Bjelovarsko-bilogorsku županiju, na moj poziv. Počeli smo posjet u Siraču, u suveniru Sirač, jedno je samo tri ustanove u Hrvatskoj gdje rade invalidi. Pokazuje se može, kada se hoće, ta ustanova ovog trenutka izašla i pred stečaja, ima investicije od 2 milijuna eura, oni zarađuju sada prodajom svojih proizvoda. Ja bih istaknuo da smo konačno u mogućnosti i zapošljavati nove djelatnike koji također imaju invalidnost i to je ono što želimo, inkluziju i uključenost u društvo. Kad govorimo o posjetu u Daruvaru, naglasit ću da je taj posjet bio vezan uz multikulturalnost, bio vezan uz nacionalne manjine i sastankom u Savezu Čeha, sa naravno češkom manjinom, ali sa svima njima na području naše županije, pokazalo se da smo mi sredina tolerantnosti, sredina koja je svako, odakle god došao i kakav god bio, može i treba gledati svoju sadašnjost i budućnost. Isto tako, ovdje na gradilištu naše nove zgrade opće bolnice Bjelovar, pred završetkom iste, naime, ovaj objekt koji je izlicitiran na 272 milijuna kuna, bit će napravljen u roku i ispod cijene i to je bolnica koja će dati novi standard 21. stoljeća. Samo ću reći da, kad govorimo o tome, opća bolnica Sisak, koja je doživjela potrese praktički u cijelosti izvan funkcije, rađena je kad je naša i u vrijeme pandemije korone, ali i u vrijeme ovakvih dešavanja, potpuno je jasno da ulaganje u bolnice može i treba biti prioritet svih nas. Od vlade očekujem potporu, dakle, u sufinanciranju, iako je županija to može sama vratiti, ali nema razloga da nemamo isti model kao u Puli sa 75% povrata od strane državnog proračuna.